Vikend pred nama donosi nova uzbuđenja na nogometnim travnjacima. Nakon što se četvrtim uzastopnim porazom oprostila od Kupa Hrvatske, Cibale će u nedjelju u Zagrebu gostovati kod druge momčadi Dinama. Taj susret sedmog kola zakazan je u 16 sati. Predstavnici naše županije među trećoligašima svoje sedmo kolo igrat će u subotu i nedjelju. Vukovar će biti domaćin Brodskoj Marsoni, a drugi vukovarski klub Vutek Sloga putovat će u Oriolik kod istoimenog domaćina. Graničar gostuje u Đakovu, dok će Bedem na svom terenu snage odmjeriti sa Zrinskim iz Jurjevca. Svi susreti započinju u 16 sati. U međužupanijskoj nogometnoj ligi Osijek Vinkovci na rasporedu je 6. po redu kolo. Slavonac iz Komletinaca putuje u Kneževe Vinograde, Dilj u Bobotu, a Borinci iz Jarmine u Višnjevac. Nogometašima Otoka u goste stiže Šokadija. Svi susreti 6. kola međužupanijske nogometne lige Osijek Vinkovci također će započeti u 16 sati. U subotu s početkom u 10 sati u dvorani ekonomske škole Ivana Domca u Vinkovcima započinje 15. međunarodni judo turnir koji se ove godine održava pod imenom Eagle Open 2019. Okupit će gotovo 500 natjecatelja iz osim Hrvatske, 12 europskih zemalja. Domaćin judo klub Vinkovci nastupit će sa svojih 50 članova. U dvoranu su naravno svi pozvani i dobrodošli.